Sigurno da mi jako znači, pogotovo zato što znam koliki je trud i rad iza toga i to mi je samo još jedan poticaj da idem još jače trenirati i da idem na još bolji rezultat. Puno znači ovakva nagrada. Ovo mi je prvi put da sam najbolji sportaš senior. Dobio sam prije nagrade za juniora i za kadeta, ali ovo je prva nagrada kao senior. Toga sam jako sretan. Teško je zapravo opisati riječima osjećaje koje čovjek ima u sebi kada pogleda ovako punu dvoranu uspješnih mladih sportaša. Na području grada Crikvenice djeluje 36 vrlo aktivnih, uspješnih sportskih klubova i mi smo ove godine za njihov rad izdvojili 1,8 milijuna eura. Ali naravno tu su i ulaganja u sportsku infrastrukturu. Što im poručiti? Da ostanu tako uporni, predani, vrijedni. Uspjeh se naravno uvijek na neki način isplati. Dragi gledatelji, lijep vam pozdrav i dobrodošli u novu epizodu televizije Crikvenica. Dvorana Zora ugostila je svečanu dodjelu priznanja najuspješnijim crikveničkim sportašima koji su svojim trudom i odličjima obilježili 2025. godinu. Među brojnim nagrađenima posebno su se istaknuli bočari, a titula najuspješnijeg sportaša grada pripala je mladom Ivanu Rajačiću Muži. Ivano, koliko ti znači nagrada grada? Sigurno da mi jako znači, pogotovo zato što znam koliki je trud i rad iza toga i to mi je samo još jedan poticaj da idem još jače trenirati i da idem na još bolji rezultat. Osvojio si zlato na svjetskom prvenstvu u juniorskoj konkurenciji. Što zapravo sve stoji iza ovakvog rezultata? Treniram 9 godina već skoro, tako da moram se mučiti sa stizanjem treninga zbog škole, jer nekad imam popodne školu, a odričem se, ne idem van s prijateljima kad mogu, nego moram trenirati i puno odricanja tu. Kakvi su ti planovi za dalje? A planovi su sad otići na svjetsko u Kinu i tamo napraviti nešto. Bočališta su i u seniorskoj konkurenciji donijela najsjajnija odličja, pa je titula najuspješnijeg seniora grada pripala Lovri Šipeku. Lovro, iza vas je još jedna uspješna sezona. Koji biste uspjeh posebno istaknuli? Pa od uspjeha bio sam svjetski prvak u Turskoj, u paru klasičnom sa Filipom Hvarićem. Bila je uspješna sezona i u Rigi sa Svetim Jakovom Jadranovom. Završili smo treći na kraju i eto. Koliko je priznanje grada posebno i koliko vam znači nakon svih impresivnih međunarodnih uspjeha? Puno znači ovakva nagrada. Ovo mi je prvi put da sam najbolji sportaš senior. Dobio sam prije nagrade za juniora i za kadeta, ali ovo je prva nagrada kao senior. Toga sam jako sretan. Iza svakog vrhunskog rezultata stoji kontinuiran rad, ali i podrška lokalne zajednice. Gospođo Matošić-Gašparović, koliko ste zapravo ponosni na prošlogodišnje uspjehe vaših sportaša? Pa evo, teško je zapravo opisati riječima osjećaje koje čovjek ima u sebi kada pogleda ovako punu dvoranu uspješnih mladih sportaša, sportskih djelatnika, trenera, predsjednika klubova, volontera koji nesebično sebe daju ne samo uspjeh ovih mladih ljudi, nego i u razvoj cjelokupnog sporta na području našeg grada. Na koje sve načine podupirete razvoj sporta i stvaranje novih talenata? Ne volim toliko našu ulogu naglašavati jer ona je uvijek vezana uz financijski dio i podršku koju mi dajemo, ali naravno evo bez financija ništa. Mi nastojimo uistinu svake godine povećavati sredstva kojima podupiremo rad naših udruga i klubova. Na području grada Crikvenice djeluje 36 vrlo aktivnih, uspješnih sportskih klubova i mi smo ove godine za njihov rad izdvojili 1,8 milijuna eura. To su prilično velika sredstva. Što za redovnu djelatnost, što za korištenje sportskih objekata, za sportske stipendije i sve one potrebe koje oni imaju, ali naravno tu su i ulaganja u sportsku infrastrukturu koja evo svake godine nastojimo obnoviti neko igralište, izgraditi nešto novo. Prošle godine smo u potpunosti rekonstruirali igralište, sportsko igralište koje je za ukupno 5 različitih sportova u sklopu osnovne škole Vladimira Nazora. U ovom trenutku u tijeku su radovi na postavljanju rasvjete, po prvi puta rasvjeta na našem gradskom nogometnom stadionu, a naši planovi su vrlo ambiciozni, moram reći. Od dvorane uz školu i vrtić u Selcu do dvorane bočarske multifunkcionalne dvorane koje planiramo raditi u Jadranovu, jedan od najvećih i najvažnijih projekata koji je krenuo u svoju pripremu, to je izgradnja bazena u Crikvenici. Što biste poručili svim sportašima koji su ovom prilikom primili priznanja? Da ostanu tako uporni, predani, vrijedni, uspjeh se naravno uvijek na neki
neki način isplati, ali ono što je uvijek i važnije možda od tog samog uspjeha i ono što nas svih posebno veseli je vidjeti da ta djeca odrastaju u jednom zdravom okruženju, u sportskom duhu i možemo biti sigurni da će to biti vrlo uspješni mladi ljudi na koje ćemo i u budućnosti svi mi zajedno moći biti ponosni. Svako uručeno priznanje na ovoj dodjeli nosi istu poruku. Uspjeh proizlazi iz discipline, odricanja i ljubavi prema sportu. Crikvenica kroz ovakva priznanja potvrđuje vrijednost vrhunskih rezultata, ali i karaktera koji stoji iza svakog osvojenog odličja. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program televizije Crikvenica.